Na dolasku danas je 2. travanj, započinjemo sa kampanjom za parlamentarne izbore koji će biti 17. travnja. Iza mene, kao što vidite, su ljudi koji će biti na listi od 1. do 14. mjesta, ljudi koji će nositi politiku, ljudi koji će se kandidirati za Hrvatski sabor. Ljudi koji su se do sada dokazali u svojim aktivnostima, u svojim službama, u svojim pozicijama koje su obnašali i koje trenutno obnašaju. Sada 4. izborne jedinice sa željom i namjerom da u ovih nepunih 14-15 dana koliko će trajati ova kampanja, obiđemo maksimalno svaki dio i Osječko-baranjske županije, i Virovitičko-podravske županije, i Koprivničko-križevačke županije, njihovih 16 općina i 2 grada koji su od ovih izbora sastavni dio 4. izborne jedinice, da razgovaramo s ljudima, da komuniciramo ono sve što smo činili u ovih proteklih 8 godina i ono što ćemo činiti u idućih 4 godine. Mandat je u proteklih 4 godine mnogo kvalitetnih promjena se dogodilo, ne samo na području Osječko-baranjske županije, nego cijele 4. izborne jedinice, ako gledamo tako ukupno. Prvenstveno govorimo o tome da smo i na lokalnim izborima koji su bili nakon parlamentarnih izbora 2020. godine ostvarili rezultate koji su povijesni. A to je da po prvi puta u povijesti samostalnosti Republike Hrvatske gradonačelnik grada Osijeka iz redova Hrvatske demokratske zajednice. Temeljne zakone i temeljne odredbe, ali okej. On je to tako odlučio napraviti, on to tako radi, nama to smetati neće, mi imamo svoj program, imamo svoje rezultate i uspoređujemo te naše rezultate i naš program sa njegovim rezultatima kada je on bio premijer, one 4 godine i kako i na koji način su se donosile odluke na štetu Slavonije i, ajmo reći, ukupno sada 4. izborne jedinice. A govorimo o kompletno cijeloj Slavoniji i 5. izborne jedinici, ali i konačnici cijeloj Hrvatske. Takvi su opipljivi, vidljivi i mogu se izmeriti. A isto tako se mogu i naši mjeriti i opipljivi su, vidljivi su i kada ih usporedimo vidit ćete da rezultati koje je radio on kao premijer i sada kao predsjednik su mizerni i minorni u odnosu na ono što smo činili mi, što smo radili i što na kraju krajeva i činili. Tako da nikakvi problem nije njegov ulazak u kampanju. Što se mene tiče, ja bih više volio da je dao ostavku, da je uzeo mjesto na jednom od lista, nosio tu listu i onda pokazao biti koliko je jak i spreman na promjene koje on najavljuje.